Mevlana Dželaludin Rumi. Usred borbe pleši. Nemoj se zadovoljiti pričama, načinima na koji su se stvari odvijale za druge. Razvij svoj vlastiti mit. Budi zahvalan za svakog koga sretneš, jer svatko je poslan kao vodič s one strane. Tisuću polu ljubavi mora biti odbačeno kako bi se jedna cjelovita povela kući. Ovo mjesto je san. Samo spavači ga smatraju stvarnim. Tada smrt dođe poput zore i ti se probudiš, smijući se onome za što si mislio da je tvoja tuga. Pleši ako si sa sebe skinuo zavoje. Usred borbe pleši. Pleši u svojoj krvi. Pleši kad si savršeno slobodan. Hajmo pobjeći od svih pametnih ljudi koji stavljaju riječi u naša usta. Hajmo samo reći što naša srca žele. Zaboravi sigurnost. Živi tamo gdje se bojiš živjeti.